Želim da kao prije svega čovjek, Srbin, patriota, ali i kao gradonačelnik Banja Luke, da skinemo onu neku tamo pretpostavku koja kaže predsjednik Srbije, rukovodstvo Srbije pod snažnim pritiskom. Ne, nisu oni pod pritiskom, i ja sam pod pritiskom. I svaki Srbin, bez obzira da li bio gradonačelnik, predsjednik, bilo koji pojedinac je pod pritiskom. I pritisak određenih sporazuma, ponuda, ucjena, prisila na srpski narod po pitanju Kosova i Metohije je pritisak za sve nas.